Jednom davno, u malom selu smještenom među brežuljcima i bujnim zelenim poljima, živjela je djevojka imenom Ana. Bila je poznata u cijelom selu kao najljenija djevojka koju su ikad sreli. Dok su druga djeca se igrala i pomagala roditeljima oko poslova, Ana je radije ljeno ležala i nije radila ništa. Anina ljenost bila je toliko velika da su joj čak i najmanji zadaci izgledali kao nepremostive planine. Često bi izmišljala izgovore kako bi izbjegla obavljanje bilo čega što zahtjeva napor. Njezini roditelji, koji su bili vrijedni poljoprivrednici, pokušali su joj usaditi osjećaj odgovornosti, ali njihovi napori činili se uzalud. Jednog sunčanog dana, dok je Ana ležala na krevetu, dugo nakon što je selo već bilo budno, njezina majka odlučila da je tome došao kraj i da je sad stvarno dosta. Smislila je plan kako bi Ani prenijela važnu lekciju i prisilila Anu da se makne van iz kreveta. Prišla je Aninom krevetu i rekla: "Draga kćeri, čula sam se sa čarobnim čarobnjakom. Čarobni čarobnjak je rekao da postoji čarobno stablo koje ispunjava želju onome ko se pokaže vrijednim. Ako pronađeš to stablo i doneseš njegovo voće, bit ćeš nagrađena beskrajnim bogatstvima i srećom i više nikad nećeš morat raditi." Anine oči su se raširile od uzbuđenja zbog mogućnosti da stekne nevjerovatno bogatstvo bez ikakvog napora. Iskočila iz kreveta, spremna za novu avanturu. Njezina majka predala je malu prekrasnu ukrašenu kartu koja vodi do mjesta gdje se nalazi čarobno stablo. S kartom u ruci, Ana je krenula u svoje nove pustolovine. Dok je prolazila kroz selo, mještani su promatrali s nevjericom. Dobro su znali Aninu ljenost i pitali su se kamo to Ana ide tako popodne, a da ne leži u krevetu, i kako će ona uopće uspjeti u toj svojoj potrezi. No bez obzira na to, poželjeli su joj sreću i sretan put. Dani su se pretvarali u tjedne, dok je Ana slijedila upute. Ponekad i neiščekivane prepreke su se pojavile na putu koje su zahtijevale napor, poput prelaženja rijeke, penjanje strmim brežuljcima ili snalaženje kroz guštu šumu. Postale su dio njezine svakodnevne rutine. Unatoč svoje ljenosti, Anina odlučnost da pronađe čarobno stablo nikad nije bila jača. Jednog dana, dok je Ana prolazila kroz posebno gustu šumu, naišla je na malu kućicu skrivenu među drvećem. Radoznalost je obuzela, pa je prišla kućici kako bi vidjela ima li koga unutra. No na svoje iznenađenje, stara žena otvorila je vrata s toplim osmijehom. "Dobrodošla, mlada damo," pozdravila je stara žena. "Što te dovodi u moju skromnu kolibnu?" Ana je objasnila svoju potrebu, spominjući čarobno stablo koje ispunjava želje onima koji pronađu njegovo voće. "Draga moja, čula sam za to staro čarobno stablo, ali njegovo voće nije namijenjeno onima koji traže bogatstvo bez ikakvog napora. Ono je rezervirano za one koji pokažu vrijednost, koji predvladaju sve svoje slabosti i naporno rade." Stara žena, vidjeći Aninu tugu, sažalila se nad njom i rekla je: "Još uvijek ima nade za tebe, dijete moje. Ako si voljna promijeniti svoje navike i prihvatiti težak rad, čarobno stablo još uvijek ti može pomoći." S obnovljenom odlučnošću, Ana se zaklela da će riješiti sve svoje ljene navike i postati odgovorna, marljiva osoba. Stara žena postala je njezina mentorica, podučavajući ju vrijednosti i disciplinama, ustrojstvu i predanosti. Ana je provela tjedne učeći različite vještine, od poljoprivrede do kuhanja, i otkrila je radost u ulaganju napora u nešto i promatranja plodova svojeg rada. Prošli su mjeseci, a Anina transformacija bila je izvanredna. Vratila se u svoje selo kao potpuno drugačija osoba i više nije bila ona lijena djevojka koja bi izbjegavala posao, već vrijedna i snalažljiva mlada žena. Mještani su bili zapaljeni njezinom promjenom i hvalili su ju zbog njenog napornog rada i predanosti. I tako je naša Ana postala najbolja cura u selu. Svi mještani su ju volili i sa svima se je volila igrati. Aninoj sreći nije bilo kraja, jer Ana je napokon shvatila da je jako dobro pomagati svojim roditeljima i jako dobro pomagati svojim prijateljima. I sreći neće biti kraja.